Dražen Petrović. U automobilističkoj nesreći 7. lipnja 1993. na autoputu nedaleko od Ingolštata u 28. godini poginuo je hrvatski košarkaš Dražen Petrović. Na tako okrutan i nesretan način prekinuta je karijera najboljeg i u svijetu najpriznatijeg hrvatskog sportaša svoga vremena, koji je proglašen najboljim hrvatskim sportašem 20. stoljeća. Dražen Petrović, rodom iz Šibenika, još kao dječak zavolio je košarku, a njegova izuzetna upornost i predanost svakodnevnim treninzima uz neprijeporni talent brzo ga je vinula među najbolje u svim uzrastima. U 16. je postao prvotimac Šibenke, te svojim pogodcima doveo rodni grad do naslova prvaka Jugoslavije 1983. Cibona i Real Madrid bili su nedostižni svim europskim klubovima u onim godinama kad je Dražen igrao za njih. Postigavši sve u Europi, otišao je u najjaču svjetsku ligu, NBA. U reprezentativnoj karijeri se okitio s 3 olimpijske medalje. Treća mu je sigurno bila najdraža. Kao kapetan hrvatske reprezentacije na njezinoj prvoj olimpijadi odveo je svoje suigrače do srebrne medalje i nezaboravnog finala protiv američkog Dream tima. Tragična nesreća promovirala je Dražena u legendu, nezaboravnog košarkaškog Mozarta, koji je otišao na vrhuncu moći. U središtu Zagreba, trg, sportska dvorana i muzej Dražena Petrovića zauvijek će podsjećati na sportaša koji je Hrvatskoj podario nezaboravne košarkaške noći. Jednako kao i njegova skulptura ispred sjedišta Međunarodnog olimpijskog komiteta u Lozani.